Bili smo u Virovitici, gdje je u sportskoj dvorani tehničke škole organizacije karate kluba Virovitica održan 16. međunarodni karate fest, jedan od najvećih karate turnira u ovom dijelu Europe. Na turniru je nastupilo 600 natjecatelja iz 8 država. Ova sportska manifestacija na najbolji način promovira grad Viroviticu i Virovitičko-podravsku županiju, ali i razvoj sporta u gradu i županiji. Zapravo, ona je više od sporta. Ovim turnirom se prenosi zajedništvo, druženje i suradnja, a mladi se istovremeno potiču na bavljanje sportom. U nastavku pogledajte razgovore s našim sugovornicima, a prije svih s predsjednikom sportske zajednice grada Virovitice, gospodinom Josipom Škrablinom. Ovo je 16. turnir Virovitica Open Karate Fest Virovitica. Na turniru je bilo prijavljeno 639 natjecatelja pod uvjetom da je već sinoć kod uređenja dvorane 40-50 natjecatelja odjavilo zbog vremenskih neprilika koje jesu. No, svima sam zahvalan, onima koji su došli, koji su pokazali da su pravi sportaši. Posebno se zahvaljujem i pozdravljam svoje prijatelje, kolege, trenere, zahvaljujem svim sucima, svim koji su došli izvana, iz Srbije, iz Bosne, Rumunjske, Mađarske, Slovenije. Veliko je zadovoljstvo i raditi takav posao kad entuzijasti koji žive i rade, jer ovo je sport ljubavi, sport rekreacije i sport uspjeha. Jedino što još nedostaje da bude sport financijske dobiti, pa da bude kompletno zadovoljstvo ili da bude neki profesionalizam. No, mi svi prolazimo kroz ta vremena da se nadamo da će jednog dana to i postati. Blizu su i naše karate uša u olimpijske igre. Olimpijske igre se održavaju 2020. u Tokiju. Moram posebno naglasiti i zahvaliti u ime svih nas, u ime svih sportaša grada Virovitice, u ime svih sportaša karate kluba Virovitice, našem predsjedniku gospodinu Čelani, koji je sa predsjednikom gospodinom Espinozom, predsjednikom Svjetske karate federacije, napravio maksimum i uspio se izboriti da karate dođe na olimpijadu. No, ne samo da je došao na olimpijadu, posebno zahvaljujem gospodinu predsjedniku Čelanu što dolazi 17. puta u Viroviticu na 16. turnir. Iako je danas velika obaveza, ima turnir Zlatne lige u Austriji na koje je on morao nazočiti. Došao je u Viroviticu, napravio otvorenje, podružio se malo sa sportašima, podružio se sa trenerima, podružio se sa dužnosnicima Virovitice i otišao je dan nazad na put. Onda znate koja je to ljubav, koja je to rad, koja je to želja za sportom i u njegovim godinama, a naravno da i mi koji smo tu negdje za njim, da je to nama odmah volja, da nam to daje motivaciju i veću volju za rad u budućnosti. Vrijedni sportski djelatnici na čelu s gradonačelnikom Ivicom Kirinom ulažu u sport i sportsku infrastrukturu grada, tako da je u planu izgradnja dvije sportske dvorane koje će podići sportsku ponudu i sadržaj Virovitice na viši nivo. I ovim putem zahvaljujem našem gradonačelniku da uz sve ostale obaveze i projekte koje provodi u gradu Virovitici maksimum daje za sport, jer zna i prepoznaje da ulaganjem u sport ulaže u zdraviju budućnost. Ne samo ulaganjem u sport, nego i bavljenje sportom kod starije dobi, da ljudi lakše žive, da nisu toliko bolesni, da se osjećaju pozitivno, da se osjećaju vrijednije. A vi odmah koristim priliku sve njih da ih pozovem da se bave sportom, bilo kojim, samo nek se bave, nek bude rekreativni i nek uživaju u životu. U najavi ovog turnira bila je najavljena Janica Kostelić, ali zbog velike zauzetosti poslom nije mogla sudjelovati na otvorenju ovog veličanstvenog sportskog događanja. Ispred Hrvatskog olimpijskog odbora na turnir je došao gospodin Siniša Krajač. Gospodin Krajač je čest gost u našim emisijama, a također i na sportskim događanjima širom Hrvatske. Pitali smo ga kako se ovaj turnir uklapa u program Hrvatskog olimpijskog odbora za lokalni sport. Uklapa se upravo savršeno, zato što je Hrvatski olimpijski odbor uz brigu i skrb o vrhunskom sportu brine i skrbi o sportu na lokalnoj razini. Kao što znamo, prednost imaju klubovi koji
u svojim redovima imaju djecu i mladež i Hrvatski olimpijski odbor putem svojih programa podupire i kupuje opremu, rekvizite i pomaže oko organizaciji upravo ovakvih evenata što se tiču djece i mladeži. Djece i mladež su temelj hrvatskog sporta, u stvari hrvatskog društva, pa je zato tim više ovo odličan primjer kako se ti programi Hrvatskog olimpijskog odbora isplate i vraćaju nazad u društvo. Dakle, novac koji je uložen kroz programe lokalnog sporta nije bačen novac, nego je upravo višestruko vraćen novac u društvo. Kroz ovu djecu, kroz njihovo zdravlje, kroz odrastanje zdravo i da ne napravim sve ostale benefite koje sport donosi toj djeci i mladeži prilikom bavljenja sporta. Znači, tome je evo podatak da iz lokalnog sporta, iz manjih sredina dolaze vrhunski igrači. A upravo je to i cilj Hrvatskom olimpijskom odboru, potaknuti bazu za stvaranjem što većeg broja malih sportaša i mladih sportaša koji će u konačnici završiti neki na olimpijskim igrama, neki na svjetskim prvenstvima, a neki će se samo baviti sportom i kroz sport će im koristiti da kroz život lakše se bore sa životnim prilikama i ono što im život nosi. Jel? Pohvaljujemo taj program i vašu ideju da pomažete lokalni sport, jer evo, kako smo rekli, vrlo je bitan u cjelokupnom sportu Hrvatske. Recite nam vaše impresije s ovog turnira. Evo, vidimo vani, vremenske neprilike nisu najbolje, ali dosta mladih sportaša je došlo na 16. turnir u Virovitici. Pa pazite, sama brojka da je to 16. turnir znači da turnir ima svoju dugogodišnju tradiciju, da ima respekt od strane klubova, karate klubova, dakle i 8 zemalja tu, dakle prepoznati i van Hrvatske, a dao bi i veliku pohvalu domaćinu koji se 16 godina trudi za redom. Dakle, tu je u prvom redu gradonačelnik, njegovi suradnici, predsjednik kluba i svi ostali koji su sudjelovali u ovakvoj organizaciji, jer kažem, ustrajati 16 godina na ovako nečemu, dobiti ovoliki broj natjecatelja, ovoliko zemalja pod ovakvim vremenskim uvjetima je stvarno respekt i treba poštivati i u svakom slučaju treba i dalje podupirati i pomagati. Ja se moram i vama zahvaliti, jer gdje god dođem uvijek vas vidim, nađem i vrlo je važno da ste prisutni, jer ono što niste vi posnimili, što mediji ne prenesu, to se nije ni dogodilo. Stoga evo, hvala vama i svim medijima koji podržavaju i podupiru lokalni sport. Ja se zahvaljujem gospodinu Krajaču. Gospodin Krajač inače prati sport u Virovitici. Bio je i na proglašenju najboljeg sportaša grada Virovitice. Rado je viđen u Virovitici, drag je gost. I iz razloga zato što on stvarno prepoznaje lokalni sport, podržava lokalni sport i maksimalno se zalaže za lokalni sport. A kad se neko zalaže, onda mu naravno morate pomoći, dati mu vjetar u leđa da bi još kvalitetnije to obnašao i radio. Virovitica je sportski grad koji se ponosi svojim sportašima i njihovim uspjesima. I ove godine bio je organiziran izbor najboljih sportašica i sportaša grada Virovitice za 2017. godinu. Imali ste nedavno prije par dana izbor za najbolju sportašicu i za najboljeg sportaša, pa eto, iskoristit ćemo priliku da ih spomenemo i da nam vi kažete tko je to bio u vašem gradu. Pa mi u našem gradu svake godine imamo izbor najsportaša pod organizacijom grada Virovitice, sportske zajednice grada Virovitice. U ove godine su bili najbolji sportaši u muškoj konkurenciji član karate kluba Virovitica Luka Mak Šenju. U seniorskoj kategoriji, u juniorskoj kategoriji je naša članica bila Sara Malčec. Bavim se karateom već 15 godina. Treniram u karate klubu Virovitica, no trenutno sam u Zagrebu na studiju. Te sam višestruki osvajač državnih prvenstava. Prisustvovao sam na Europskom prvenstvu u Švicarskoj. Prošle godine sam bio u Bugarskoj te na Cipru. I bio sam na svjetskom prvenstvu u Guadalajari u Španjolskoj. Ove godine sam također proglašen najboljim sportašem za 2017. godinu u Virovitici. Karateom se volim baviti vjerojatno zato što je ostatak moje obitelji je uključen u karate. Moja sestra koja je bila višestruka državna europska prvakinja te je treća na svijetu seniorkama mi je velika inspiracija. Te sam karate zavolio
ne samo kao hobi, nego kao i način života. Treniram u karate klubu Virovitica već 8 godina. Aktualna sam prvakinja Hrvatske u katama već 4. godinu za redom. U reprezentaciji sam Hrvatske, te sam bila na 4 europska i na jednom svjetskom prvenstvu. Na europskom prvenstvu najbolji rezultat mi je polufinale, to je bilo prije 2 godine na Cipru. Od ostalih natjecanja međunarodnih osvojila sam prvo mjesto u Turskoj na igrama mladih. U sklopu karate turnira u Virovitici bio je organiziran i turnir za osobe iznad 55 godina. Hrvatski karate savez je sa svojim partnerima, i to Karate savez Srbije, Karate savez Slovenije, Karate savez Makedonije, plus Karate klub Virovitica, ušao u partnerstvo i razvijaju, odnosno ušli su u program bavljenja sportom plus 55 godina. Što to znači? Znači karate i zdravlje. Da se pokaže da karateom ili i bavljenje sportom ljudi mogu biti puno vedriji, puno zdraviji, osjećati se nekako sigurnije u svom životu, da ne uđu u neku monotoniju, da se ne osjećaju bezvrijedni, i da takav primjer bi trebalo pokazati ne samo u naše 4 zemlje koje smo pokrenuli, nego možda i u ostatak Europe, a to je i svrha i cilj toga. Pionir hrvatskog karatea i veliki zaljubljenik u ovaj sport je gospodin Jadranko Jurjević, sedmerostruki prvak Republike Hrvatske u borbama i višestruki državni reprezentativac koji je danas aktivan kroz program 55. Mi smo članovi karate kluba Mars iz Zagreba, Željko Puzjak, Žarko Šenjok i Jadranko Jurjević. Karate vježbamo već više od 50 godina. Još uvijek smo aktivni natjecatelji u kategoriji seniora i veterana. Treniramo 2 do 3 puta tjedno, međutim sada ne onakvim intenzitetom kao nekad. Natječemo se na međunarodnim natjecanjima, na republičkim državnim natjecanjima i na regionalnim natjecanjima. U zadnjih nekoliko godina osvojili smo medalje na državnom natjecanju u kategoriji seniora i veterana. Gradonačelnik grada Virovitice, gospodin Ivica Kirin, u svoje velike obaveze koje obnaša u vođenju grada ima sluha i za sport i sportaše, a kako i ne bi kad se zna da je prva osoba grada bivši sportaš, i to baš u karateu. Gradonačelnik je posebno sretan što se održava tradicija ovog turnira, i to već 16. put. Ja moram prije svega, i danas sam i u govoru se zahvalio i predsjedniku Hrvatskog karate saveza, gospodinu Stjepanu Čelanu, pa evo i Škrabljenu i cijeloj toj ekipi, jer evo danas ponosno možemo reći da 2018. godine, kako je karate postao olimpijski sport, mnoge stvari će se promijeniti i na toj sportskoj sceni. S obzirom da evo danas imamo prilike ovdje u Virovitici, bez obzira što se radi o vremenskim nepogodama na koje nismo mogli utjecati, došao je veliki broj sportaša iz 7 zemalja. Naravno, mnogi su otkazali zbog vremena, ali to je još jedan put pokazalo da ovakvi tradicionalni turniri su mjesto ne samo gdje se svako iskazuje svoje vještine, gdje se oni natječu, nego i mjesto gdje se ljudi ponovno obnavljaju prijateljstva. Ono što sam danas ovdje napomenuo i što želim reći je upravo to da je Karate Fest jedan od pokretača stvari i sporta u gradu Virovitici, jer ta je tradicija, kao što imamo kod njega još kod dva turnira koje još održavamo u gradu, je dokaz da jedni mali gradovi kao što je Virovitica, bez obzira na smještane kapacitete koje nemamo, možemo napraviti jako puno u sportu. Znači, samo je potrebna dobra volja, organizacija i ono što je najvažnije, klub koji to organizira i ljudi, čelnici kluba, moraju biti stvarno aktivni u tom sportu. Prošli put kad ste bili u emisiji našoj, najavili ste izgradnju sportskih objekata. Kako napreduje situacija s tim? Pa evo ga, prošle godine smo potpisali sporazum, ove godine završen natječaj, u proljeće očekujemo gradnju nove trodjelne sportske dvorane Vladimir Nazor, koja će biti slična ovoj. U međuvremenu se završava jedna mala sportska dvorana pri Katoličkoj gimnaziji. Evo i župan i ja smo evo jučer sjedili na sastanku, idemo u pripremne radnje za izgradnju hale Viro Expo, koja će biti ne samo sajamska, nego i sportska hala zatvorena, grijana, koja će prije svega omogućiti sportašima, ne samo natjecateljima, nego i rekreativcima da se bave pod zatvorenim prostorom. Izgradnjom ta tri objekta, uz ova postojeća tri koja imamo na području grada, Virovitica što se tiče smještanih kapaciteta u sportskim uvjetima, bit će jedini grad u Hrvatskoj
koji će imati na broj stanovnika toliko zapravo zatvorenih kvadrata. Sport i turizam u Virovitici možemo staviti pod zajednički nazivnik, jer u izgradnju spomenutih sportskih dvorana u planu je izgradnja i novih hotela, a također i niz drugih sportskih objekata koji stavljaju ovaj grad na vrh ljestvice razvijenih sportskih središta u Republici Hrvatskoj. Mi možemo ponuditi, mi imamo te kulturne građevine i sve, ali znate, u turizmu postoji jedno sveto pravilo. Vi morate turistu dati 8 sati da nešto vidi i boravi. Znači, jedna od osnovnih stvari koje smo radili, evo, jedna od ova županija je pokrenula takozvani cikloturizam. Mi sada evo otvaramo, mi imamo, pošto imamo juniorskog prvaka svijeta, gospodina Marina Blaudeka, sada pokrećemo, evo, opremamo atletsku stazu i napravili smo projekt za izgradnju stadiona i atletske staze, stadiona s umjetnom travom za nogometni klub. Tako da neke stvari pokreću i sami naši sportaši, ali ono što je najvažnija stvar, mi ljudi koji žele doći u Viroviticu želim dati mogućnost da kroz upravo sport i rekreaciju upoznaju ovaj grad i ovu županiju, i to na jedan najzdraviji način. Jer smo vidjeli da sadašnji moderni turisti, pogotovo mlade obitelji koji dolaze iz cijelog svijeta, žele imati aktivan odmor. A prema tome mi imamo ovdje osim jela i pića, osim one kulture što možemo pokazati, imamo stvarno sve pretpostavke da smo taj aktivni sport, rekreacioni sport, znači možemo da tim turistima pružiti onaj sadržaj koji oni žele. Znači, Virovitica ima i taj sportsku rekreacionu zonu, idemo ganjati sad tu dozvolu za geotermalnu bušotinu, idemo sad pokrenuti stvari jer, kažem, koristimo sredstva EU, a i, kažem, vrijeme je da se investira, ako sada ne budemo to sve pokrenuli, ne znam kada ćemo. I jedna ekskluziva za kraj, gradonačelniče, najavili ste i aktivno da ćete sudjelovati sljedeće godine na ovom turniru, pa nam objasnite. Ma to je malo, ovoga voditelj me prešao, počeo sam se baviti, naime, počeo sam skidati kile i sve, a da li ću aktivno baš iduće godine, godinu iza toga sudjelovati, to ćemo još vidjeti, sve ovisi o kilaži i o zdravlju. Naime, počeo sam skidati kilažu, počeo sam sada lako kondiciju i sve. Ako se uspijem dotjerati ono što se kaže u okvire, možete me očekivati na turniru. Gradonačelniče, hvala vam na razgovoru, puno sreće, uspjeh u vašem budućem radu i hvala vam što ulažete i pratite sport u gradu Virovitici. Hvala i vama i prije svega zahvalio bih se i tebi i Sportskoj televiziji na tome što pratite ovakve sportove, jer jedino ovakvi lokalni, što ja kažem, ne amaterski, nego lokalni sportovi u malim sredinama čine život ove zemlje, i vjerujte mi da iz takvih malih sredina, još jedan put ponavljam, imamo ovdje u Virovitici, nismo imali metar staze, imamo juniorskog prvaka svijeta u atletici Marina Blaudeka. Znači, imate sina vjetra. Imamo sina vjetra, ne trebaju nam, znači, nekakvi uvjeti, treba nam samo, prije svega, samo potpora i da malo svima skupa olakšamo tim sportašima kad krenu, da im omogućimo da ne moraju puno brinuti u financijama. Predsjednik Hrvatskog karate saveza i glavni tajnik Europskog karate saveza Stjepan Čelan istaknuo je kako je karate klub Virovitica dao veliki doprinos hrvatskom karateu. Taj doprinos osobito se ogleda u onome što je nedostajalo karateu, a to je kvaliteta. Karate klub Virovitica probio je led i osvojio čitav niz europskih i svjetskih medalja na čelu s Mirnom Šenjuk i njenim ocem koji je vodio treninge i naravno neizostavnim Josipom Škrablinom. Svih 17 godina, jer je prije 17 godina bio je ljetni turnir na Svetog Roka i ja sam bio onda tu. A na svim ovim turnirima sam bio nazočan, jer u principu ovaj turnir prati na neki način razvoj hrvatskog karatea. Prije 20 godina ja sam postao predsjednik, gdje je bilo 60 klubova, danas ih je preko 180. Imali smo budžet od 35.000 kuna, danas imamo oko pola milijuna. Imamo svjetski kup, sada imamo svjetski kup, kamp, imamo youth ligu i imamo kvalifikacije za olimpijske igre mladih u Buenos Airesu. Ovaj turnir je pratio ovaj savez od početka i dao je ogroman doprinos u političkom smislu, u trenerskom smislu i natjecateljskom smislu. Naravno, najviše moram istaknuti da je onda mlada, a danas malo starija, Mirna Šenjuk stvarala čuda po Europi u katama, što je daleko teže nego u borbama. Dakle,
Virovitica se je probila u najtežem dijelu i dala stvarno ogroman doprinos. Naravno, tu je njezin otac koji je vrhunski stručnjak i u katama. Interesantno je kako je on i preko kazeta i tako dalje, ali u biti napravio je strašnu priču. I naravno sa Jožom, dakle, Josip Škrablin je legenda koja je i u političkom smislu davala potporu Hrvatskom karate savezu. Gospodin Čelan je osim kvalitetnog rada u Hrvatskom karate savezu aktivan i u Europskom karate savezu u kojem obnaša dužnost glavnog tajnika. Predsjednik je u Salzburgu, ja sam mu rekao da ne mogu nikako doći odmah, da moram biti na turniru na otvaranju jer sam bio do sad svake godine i da ću doći, ja vjerujem da će oko 6 sati već biti u Salzburgu i da ćemo odraditi, ima dosta posla, bliži se i Umag sa ta tri događaja, bliži se i Buenos Aires sa Olimpijadom mladih, a i 2020. je vrlo blizu, vrlo blizu. Tako da ima puno komplikacija, ima puno i nepoštenih podzemnih udara po savezu i tako svašta se događa. Međutim, hvala Bogu na čelu sa našim predsjednikom koji je stvarno izuzetna figura. Dakle, nije samo proračunata osoba, nego ima i toplo srce. Moram priznati da je to predsjednik kakvog zaslužujemo. Veliki mali sportaš iz Velike Kladuše je u svojoj dosadašnjoj karijeri osvojio niz međunarodnih trofeja, a također odlično se snašao ispred naše kamere. Jednako kao i u karateu, Tarik je uspješan i u školi. Učenik je 5. razreda osnovne škole 25. novembar. Odličan je učenik s pohvalama nastavničkog vijeća. U njegovom gradu ga nazivaju velikokladuškim karataškim čudom. Ja zovem Tarik Slakić, imam 11 godina. Karate sam počeo trenirati od svoje 6. godine. Ukupno treniram 5 godina. Delim iz Velike Kladuše i iz karate kluba Regeneracija. Ali ti nisi prvi put ovdje, je više put. Pa 3 godine sam već tradicionalno dolazim na ovaj turnir, već 3 godine. I kakvi su rezultati najbolji? Pa moji najbolji rezultati su ovih takmičenja jesu kategorije učenici, iz mlađi kadeti i borbe učenici. A jesi bio još na nekim turnirima osim ovog? Jesam, moji najznačajniji turniri su državno. Tu sam svojio prvo mjesto, balkansko, tu sam svojio isto prvo mjesto i na svjetskom kupu osvojio sam drugo mjesto u borbama. A državno i balkansko sam osvojio u katama. Sve to si uspio osvojiti? 2017. godine, da. Ima još mnogobrojnih turnira na koje sam išao. A kako je u klubu kod tebe, kako se trenira, malo nam objasni, što radite? Pa, na katama mi sad čistimo trenutnu tehniku, pa onda radimo kate. Trenira se subotom i nedjeljom, uči nove kate. Borbe imamo svaki dan, kao i kate. Odradim po dva treninga. Zašto si ti u karate? Pa, to je bilo prvo iznenađenje od mog tate i mame. To je na početku počelo sa iznenađenjem, ali na kraju završilo s ljubavlju. Što je sad sljedeće, za što se pripremaš? Pa opet isto, ali sada na državno osvijem iz borbi, iz kata i na balkanskom, a na svjetskom da poboljšam rezultat. Imamo i mi naše mlade hrvatske nade u karateu koji postižu odlične međunarodne rezultate, a brat i sestra Laura i Lovro sigurno spadaju u tu grupu. Laura, osim karatea, trenira i ples i uskoro nastupa na svjetskom prvenstvu u plesu u Južnoafričkoj republici. Ja sam Laura Erak i bavim se karateom i mažores plesom. Danas sam karate turniru osvojila zlatnu i srebrnu medalju. Ja sam Laura Erak i sada sam na turniru u Virovitici. Bavim se karatom već 5 godina. Ja i moj brat uživam u karatu i u sportu, ja također uživam i u plesu. Pripremam se za Europsko i svjetsko. Europsko je u Pragu u Češkoj, a svjetsko prvenstvo u Južnoafričkoj republici. Plesala sam solo, ja i moja prijateljica Laura smo plesale duo
i plesali smo mini formacije. Bile smo na državnom sad u Istri, osvojile smo 6 koreografija, 6 državnih medalja. Na turniru u Virovitici osvojio sam prvo mjesto u katama i čekam još kategoriju borbe. I treneri su jako zadovoljni mojim uspjehom, jako me podržavaju i uče za sve natjecanja, pripremaju i ja sam njima jako zahvalan. Sve pohvale organizatoru na odlično organiziranom karate turniru, a također pohvale i svim sudionicima i volonterima na uloženom trudu i zalaganju. Poruka je svih, vidimo se sljedeće godine na 17. karate turniru Virovitica Fest 2019. Za kraj imamo najavu emisije sljedećeg tjedna. U Domu sportova u Zagrebu u subotu 10. ožujka Tekvando klub Čigra organizira 9. Čigra Limač Cup i 6. Čigra Open. Dođite i uživajte u tekvando sportu i družite se s mladim sportašima koji za vas pripremaju niz iznenađenja. Završila još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas idući tjedan, a do tada pozdravlja vas ekipa emisije Školska liga.